Smrt za mnoge prestanak života. Života kakvog znamo i kakvog živimo. Za medicinu stvar je jasna, mi umiremo i više ne postojimo. Da li je doista tako? O smrti se ima uvijek šta za reći, koliko god da se govorilo. Šta je smrt i postoji li život nakon smrti? Pokušat ću kao i uvijek ispričati nešto drugačije od uobičajenog. Život ne pripada samo nama ljudima, život pripada i svim drugim životnim formama, nama vidljivim i nevidljivim. Život ne egzistira samo na zemlji, nego i izvan nje, ali i u svim nama znanim, vidljivim, nevidljivim ili pak alternativnim svemirima. Osim života u fizičkim tijelima raznih gustoća, život se odvija i u tijelima eterične forme. Ta tijela mogu biti svijest raznih oblika koja može preuzeti razne oblike, ali i čvrstoće svog obličja. Neka takva bića mogu živjeti u kolektivnoj svijesti, ali sa svojom individualnosti ili pak kao jedna cjelina. Takva svjesnost je oblik života i u našim očima ona je besmrtna i sveprisutna u svim prostorima i dimenzijama koje nas okružuju. Naravno, prisutni su i na našoj planeti. Neke životne forme eteričnog tipa zaposjedaju fizička tijela, a njihovu dušu podređuju sebi i žive život fizičkog tijela. Zatim poznajemo životne forme koje ostaju u nematerijalnom tijelu, ali piju energiju naših fizičkih tijela i tako žive. To mi laički zovemo vampirizam. Iako ima još mnogo životnih formi, ja ću se usredočiti na nas ljude. Mi živimo kroz fizičko tijelo, odnosno naše fizičko tijelo ima iskustvo duše. Duša je vječna, a tijelo je vozilo. Mi, kao što sam u dosadašnjim videima govorio, nismo sa ovoga planeta i rezultat smo uticaja mnogih inteligentnih bića iz svemira, raznih gustoća tijela i naravno različitih namjera u kreaciji. Da smrt fizičkog tijela nije kraj postojanja, govore mnoge religije iz davnina. Svi govore da je duša ono najvrednije. Na mnogim petroglifima i freskama u raznim grobnicama prikazuje se migracija duše iz tijela u drugu dimenziju, gdje čeka novo tijelo ili druga dimenzija u kojoj će se nastaviti život. Tibetanci, Hindusi, Egipćani, svi govore u svojim drevnim spisima o tijelu i duši, odnosno čak i više vrsta nematerijalnih tijela. Da ne napravim zbrku u toj podjeli, ja ću samo površno, a možda i sa vaše tačke gledišta i netačno ili nepotpuno, navesti samo neka od astralnih tijela koje neke religije navode. Recimo govore o mentalnom tijelu, duši, astralnom tijelu i tako dalje. Neki navode 3 vrste tijela, a neki čak 5 ili 7. Ja ću to zbog same teme sve svesti samo na jedno tijelo koje ću nazvati dušom.
Da duša postoji, govore i monoteističke religije u svojim svetim spisima, a mnogi spisi koji govore o reinkarnaciji su izbačeni, jer kako je rekao Papa Franjo, pakao je izmišljen da bi svećenici kroz strah ljudima uzimali novac za otkup grijeha. U nekim evanđeljima koja su izbačena i koje crkva negira i smatra herezom, spominje se vječni život i inkarnacija. U Tominom evanđelju koje kola internetom, Isus opisuje inkarnaciju i razlog zašto se ne sjećamo prošlih života, pa kaže da se niko ne bi volio sjećati svoje bolne smrti i da je Bog tako uredio da se toga ne sjećamo. Ne mogu reći da li je to evanđelje autentično ili ne, ali mogu reći da je Papa Damaz 382. godine pustinjak Jeronima, koji je rođen na području Dalmacije, uzeo za svog osobnog tajnika i naredio mu prijevod Biblije na latinski i pritome mu diktirao šta da piše ili šta da izostavi. Navodno istoričari tvrde da imaju neka njegova pisma u kojima piše svojim prijateljima da na njega vrše strahovit pritisak i da je morao izbaciti dijelove koji govore o inkarnaciji. Te podatke dakako možete naći i na internetu ili knjižnicama, a postoje i dokumentarni filmovi na tu temu. Ako se vratimo u današnjicu, ne možemo da se ne sjetimo one uzrečice: prodao je vragu dušu. Dakle, što po toj priči vrag od vas želi? Ne tijelo, njemu tijelo nije bitno ni najmanje, želi vašu dušu, jer zna šta je vječno, a šta ne. Pošto sve religije spominju vraga pod raznim imenima, a spominju i vječnu dušu, dolazimo do zaključka izvedenog iz dogmi da duša postoji, ali nije podložna smrti. Tijelo je, ali ono živi u raznim oblicima svemira, onih alternativnih oblika, ali živimo i u svemiru inverznog toka, svemir koji se kreće reverzibilno, odnosno unatrag. Da duša postoji i da živimo vječno, ali samo mijenjamo tijela, vrijeme i prostor, dokazali su i brojni psihijatri. Ja ću navesti samo dvoje: Michael Newtona i Dolores Cannon, koji su brojnim regresoterapijama dokazivali postojanost duše i njen inkarnacijski ciklus. Dolores je išla čak do samog izvora odakle duše dolaze i to je pisala u svojim knjigama i dokumentarnim filmovima. Isto je radio i Newton, iako su sada pokojni. Iza njih postoje brojni radovi, kako pisani, tako i u video oblicima. Spavajući prorok Edgar Cayce, Amerikanac koji je bio savjetnik 4 američkih predsjednika, bio je vjernik i mogao se sam dovesti u stanje hipnotičnog transa i tada je govorio o svojim inkarnacijama, ali i o inkarnacijama drugih ljudi koji bi mu morali reći svoje tačno ime i prezime i datum rođenja, kao i mjesto gdje su rođeni. Razlog: nije bio doktor i bio je oskudnog obrazovanja, pa ima više ljudi istih imena i prezimena.
on bi s tačnošću od 99% mogao reći sve o osobi koja traži podatke o sebi, bolestima, liječenju ili gdje im je grob iz prijašnje inkarnacije i kako su skončali prošli život. Mi smo vječni. Živimo sada u ovom obličju i u ovom vremenu sa svim dobrim i lošim što nam se događa sa razlogom, jer to smo tako izabrali. Tu smo samo prolaznici i šegrti vječnog života. Živjet ćemo onoliko koliko treba da savladamo neku lekciju ili njen dio, jer neke lekcije ne možemo savladati za 1 ili 2 života. Nemojte uništavati svoja tijela, jer ih nema na bacanje. Prihvatite ih i učite do kraja, jer duša je vječna i ima svoju osobnost i na onome svijetu, baš kao i na ovome. Vječni ste. Ja sam imao iskustva smrti 2 puta i mogu vam potvrditi da postoji vječnost. Ovaj život prolazite poput škole. Kada završite razred sa uspjehom, idete u sljedeći. Svakim rađanjem obrađujete nova i složenija iskustva, različite težine od prošlog života. I da, niste sami. Uz vas su razna bića koja vam pomažu da živite. Nisu sva nevidljiva. Sjetite se kada nekome kažete: ti si moj anđel. Nekada niste daleko od istine. Živite, jer život ima svrhu i smisao. Vi ste ti koji oblikujete život, bili vi toga svjesni ili ne. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav!